Poštovani gledatelji, dobra večer. 10. prosinca obilježeno je 20 godina od smrti prvog hrvatskog predsjednika Franje Tuđmana. Večeras u Presingu bavimo se njegovom političkom ostavštinom. Što je pozitivno, a što negativno? Što su činjenice, a što su mitovi? Koliko današnja Hrvatska ima veze s Tuđmanovom vizije države i društva? O tome u Presingu večeras raspravljaju povjesničar Hrvoje Klasić. Dobrodošli. Dobro večer. I autor knjige U zasjedi dezinformacija Roman Domović, inače stručnjak informacijskih znanosti. Dobrodošli. Hvala. Krenimo, Tuđman naravno ima svoj opus i prije 90-ih, ali krenimo dakle od prvih demokratskih izbora i stvaranja neovisne Hrvatske. Gospodine Klasiću, postoji li evo 20 godina nakon njegove smrti među povjesničarima nekakva opća suglasnost da je neovisna Hrvatska zasluga ponajprije Franje Tuđmana? Pa mislim, teško je to reći što znači ponajprije. Mislim, Franjo Tuđman je svakako igrao važnu ulogu kao predsjednik najjače stranke, kao predsjednik države, tako da tu nema spora. Međutim, mislim da u cijeloj priči u stvari odmah krećemo u startu od, na neki način na pogrešno, na to je dakle, gdje pokušavamo Tuđmanu, dakle, da li je dobar ili je loš, dakle, koliko je pozitivno, koliko je negativno. Čini mi se da odnos prema Franji Tuđmanu danas, 20 godina nakon njegove smrti, je u stvari sličan prema, sa odnosom prema hrvatskoj prošlosti generalno. A to je ono što ja nazivam principom samoposluge. Brojni povjesničari, intelektualci, novinari često ulaze u biografiju Franje Tuđmana da bi izabrali ono što im odgovara, bilo da bi ga pokazali negativnim, bilo da bi ga pokazali pozitivnim. Tako je u stvari i sa mnogim stvarima iz prošlosti Hrvatske. A mislim da Franjo Tuđman je jedna vrlo kompleksna ličnost koja je jako dugo bavio se politikom, javnim radom i mislim da ni jedan političar, niti u najdemokratskoj državi koji je toliko dugo javno aktivan, ne može biti ili negativan ili pozitivan. Taj binarni odnos, toga se trebamo riješiti i tih konsenzusa se trebamo riješiti. Dakle, mi možemo imati različite interpretacije, možemo imati različite ocjene, ali stvar je u tome da sve stavimo na stol i da o svemu pričamo. Ali kakva je onda njegova zasluga u stvaranju Hrvatske? Mnogi ga danas smatraju ocem domovine. Pa ne, ja ne znam što to znači. Dakle, mislim, otac domovine se veže prije svega dakle, uz Antu Starčevića i to je nekako 19-stoljetni termin koji u tom trenutku je imao svoje uporište u stvaranju i nacionalne svijesti i svega. Ja ne bih rekao da je Franjo Tuđman otac domovine. Mislim, nemam ništa protiv da ga netko tako doživljava, kao što nemam ništa protiv da netko nekog drugog doživljava ocem koje čega. Ali ja mislim da ne trebamo uopće u tim, jer mislim da to onda odvodi i Franju Tuđmana u jednu nezgodnu poziciju, dakle, odnosno, a to je problem kulta ličnosti gdje se dakle, od njega stvara nešto što mu onda ne dopušta onima koji pričaju njemu da jednostavno imaju i negativno mišljenje. Jer ako je netko otac domovine, a ima negativne strane, kakav je onda to otac domovine? Tako da ja bi se čuvao tih velikih riječi i velikih fraza koje, ono, treba, Franju Tuđmana treba gledati u trenutku u kojem radi, na način na koji radi, sa svim svojim pozitivnim i negativnim karakteristikama. Gospodine Domoviću, kako je vaše mišljenje, dakle, o ulozi Franje Tuđmana u stvaranju neovisne Hrvatske? Pa, neosporno je najzaslužniji za stvaranje suvremene Hrvatske, budući da je u spletu tih okolnosti u svijetu uspio ostvariti svoju viziju, progurati je do te mjere da je u svim onim okolnostima koje su tada vladale, u svijetu od raspada komunizma i okruženja u kojem je bila Hrvatska, ponajprije vezana uz područje bivše Jugoslavije, uspio ostvariti taj svoj naum o samostalnoj Hrvatskoj, pobijediti u nametnutom ratu i očuvati Hrvatsku u okviru tog rata u svojim pravim granicama koje se nisu smanjile. S druge strane, ovih 20 godina kojih je prošlo od smrti predsjednika Tuđmana, smatram da je to sad dovoljno dobro vrijeme da se prosudbe koje se donose o predsjedniku Tuđmanu maknu sa razine nekakvih uličnih priča, medijskih prepucavanja, politikantskih vizija ili isto koji prvenstveno političari međusobno razmjenjuju i da se to digne na jednu znanstvenu razinu i onda da se nakon toga ponovno spusti u javni prostor. Baš zato da se kroz znanstvenu metodologiju ovoga obradi predsjednik Tuđman, odnosno Franjo Tuđman kao predsjednik Republike Hrvatske
i da onda takvi zaključci dominiraju u javnom prostoru, a ne razne priče koje nemaju podloge u stvarnosti. Da, vidimo, i danas je 20 godina nakon smrti na neki način prisutan u političkoj kampanji. Mnogi se pozivaju na Franju Tuđmana, sami sebe proglašavaju baštinicima njegove politike, drugima to osporavaju. Dakle, i dalje je aktualno. To ne možemo baš reći da imamo konsenzus. No, kad je riječ o tom raspadu Jugoslavije, prvim demokratskim izborima, pregovorima o budućnosti Jugoslavije, dakle onome što je prethodilo samom ratu, možemo li reći da je Tuđman od početka imao ideju neovisne Hrvatske ili je s vremenom uvidio da je pravi trenutak za to? Pa, odmah bi se još osvrnuo na jednu vašu, a vezano je uz ovo kad kažete da li povjesničari danas imaju konsenzus. Veliki problem povjesničarima je nedostatak izvora, dakle da tako kažemo kompletnih izvora, što nikad u stvari nećemo dobiti. Međutim, mislim da ovih dana treba izaći jedna ili nekoliko knjiga o dosjeu Franje Tuđmana koje je radila služba državne sigurnosti, dakle, kako se kod nas to kaže, UDBA, iako se nije tako zvala, nakon 66. godine. Ali dakle, evidentno je da iz tog dosjeja koji ima nekoliko tisuća stranica, da dosta toga nedostaje. Ne znamo točno što nedostaje, vidi se da nedostaje, ali ne znamo ni kada, ni tko je to odstranio iz tog dosjeja. Nije on jedini, takvih ima puno slučajeva. S druge strane, pravilo nekakvo povjesničarima je 30 godina nakon određenog događaja, čak i 50 godina nakon smrti, da se otvaraju sve stvari. Naravno, dakle, ovdje kada govorimo o predsjedniku, predsjedničkom uredu i svemu ostalome, bit će zanimljivo kada sve postane dostupno. Dakle, ne samo kad budemo gledali novinske tekstove, neke sporadične izvore, nego stvarno kad budemo sve imali na stolu, sve transkripte koje je vodio, tu i tamo nešto iziđe sa Šarinićem, sa ovim, sa onim. Tako da, kada me pitate da li Franjo Tuđman imao viziju samostalne Hrvatske, ja mislim da se treba vratiti stvarno u kraj 80. godina i mislim da Franjo Tuđman tamo 87. godine, 88. godine još u stvari nema ni viziju vlastitog političkog angažmana, kako bi to stvarno trebalo izgledati. Mislim, ipak je to vrijeme još uvijek kakvog takvog, ali vrlo čvrsto komunističkog sustava. Međutim, od onog trenutka kada osniva se HDZ 89. godine i kada se idu pripreme za prve izbore, kada se pobjeđuju na izborima, pa čak i kada se dakle stvara prvi sabor i ustav, ja mislim da bez obzira što na ovoj službenoj razini se govori o nekoj vrsti konfederacije, labave federacije, ja mislim da je to u stvari bila taktička igra, a mislim da se u stvari cijelo vrijeme mislilo na samostalnu Hrvatsku, samo što nije bilo oportuno u tom trenutku to javno reći. Vidim, vi se slažete, a i proučavali ste u svom radu i ove pregovore šestorice predsjednika Republika o budućnosti Jugoslavije. Što ste tu zaključili? Pa da, evo, to je bila sretna okolnost za mene kada sam zatražio dopuštenje pristupu u arhivi predsjednika Tuđmana. Dobio sam doduše trećinu od zatraženog po temama. Ali evo, sretna okolnost je bila da nekim čudom su mi odobrili barem tu jednu trećinu, jer do tog trenutka, koliko je meni poznato, uglavnom su odbijali pristup toj arhivi. I to mi je, ajmo reći, puno podiglo doktorat i onda kasnije knjigu. Uglavnom, iz tih transkripata se vidi, ovo je točno, dakle da je on taktizirao zapravo sa tom konfederacijom, jer čak u jednom trenutku on i kaže unutra, nemojmo se zavaravati, cilj je samostalna Hrvatska. Međutim, u ovom trenutku, u ovom odnosu snaga, u ovim političkim odnosima, nudimo konfederaciju, pa da kroz određeni broj godina vidimo kako to ide i da onda opet mirnim putem se razdružimo. Ali to je dakle trebala biti konfederacija suverenih država. U Ustavu, jedan od završenih članaka Ustava kaže da Hrvatska ostaje, dakle, pazite, to je dakle 12. mjesec 90. godine, kaže da Hrvatska ostaje u sastavu SFRJ dok se drugačije ne dogovorimo. Baš tad, negdje kad je donesen Božićni Ustav ili nešto prije, spominje se da je Franjo Tuđman bio taj koji je bio protiv već tad ulaska u rat s JNA. Što o tome kaže historiografija? Neki su mu u HDZ-u to i zamjerili. Je li to bila njegova procjena kao ipak i bivšeg generala i vojnika? Pa gledajte, to je sad u stvari to da mi možemo govoriti o ličnosti Franje Tuđmana i u tom trenutku ja mislim da nijedan ja mislim na temelju svega što ja znam da Franje Tuđman nije htio rat. Da jednostavno iz više razloga, zašto ne bi htio samostalnu Hrvatsku bez rata. S druge strane, znao je koga ima protiv sebe. Mislim, on je ipak bio djelatnik te armije 15-16 godina,
i nakon toga je ostao s nekim ljudima u dobrim odnosima, znao je kako, što ima i čitao je o toj armiji. Tako da on je i tu taktizirao, ja mislim da se s pravom i plašio. Mislim, Hrvatska u tom trenutku nema naoružanje, teritorijalna obrana, ono što je bilo oružje je uzeto. I dakle, vi imate ono, dakle, ljude koji se naoružavaju maltene ono po kućama i imate dakle jednu od najjačih armija u Europi. Mnogi su prigovarali, ne samo u HDZ-u, Martin Špegelj je recimo mu prigovarao da se previše bojao JNA i da je trebalo odmah napasti u trenutku kada je JNA u Sloveniji započela ovaj rat, da je tada već trebalo. Sad, znate, tu teško možemo danas lako biti general poslije bitke i reći trebalo je ovo napraviti ili ono napraviti. U tom trenutku mi ipak još govorimo o Jugoslaviji koja, i tu ću sad reći jednu važnu digresiju. Mnogi danas govore da je narode na području Jugoslavije netko izvana posvađao, da su tu ušli ovakvi ili onakvi igrači. Većini, najvećem dijelu Zapada je u stvari trebala Jugoslavija. I dakle, nitko nije bio protiv, u tom trenutku od ključnih igrača, nitko nije bio protiv jedinstvene Jugoslavije. Tako da, vi u tom trenutku, ako govorite o razbijanju, ulasku u ratu, od koga ćete dobiti podršku? Niti od Amerike, niti od Njemačke, niti od Velike Britanije, niti od Francuske, ne možete računati na podršku. Tako da, u tom trenutku, da li se zaratiti sa Jugoslavenskom narodnom armijom na temelju nekakvog entuzijazma, patriotizma, a imati nasuprot sebe tenkove, oružanje koje imate i tu silu, ja mislim da je to u tom trenutku bila dobra procjena, ali ja nisam kupio je neko vrijeme, nekoliko mjeseci, možda i godinu dana, dok se taj rat nije baš rasplamsao. U ratu, gospodine Domoviću, vi u svojoj knjizi tvrdite, odnosno pokušavate osporiti mit da je Vukovar izdan. Postoje one razne teorije da je trebalo oružje ići u Vukovar, a završilo u Hercegovini. Što ste tu utvrdili? Pa utvrdio sam da Vukovar nije ni izdan ni prodan, da je ona konstatacija da su snage JNA i pratećih odreda njihovih bile prejake u tom trenutku i da zapravo ne postoje argumenti koji bi išli u korist takvoj tezi da je Vukovar izdan ili prodan. Međutim, splet okolnosti koji je se tada odvijao u Vukovaru prvenstveno, a to je da su ti ljudi tamo bili po tisućama granata svaki dan, da su se našli u okruženju, da je njima djelovalo iznutra da nikakva pomoć tamo ne stiže. Logično je da ljude u takvom trenutku uhvati očaj i jad. Tako da nije njima za zamjeriti što su oni u nekom trenutku pomislili da su oni tamo doista ostavljeni. S druge strane, informacije koje je primao predsjednik Tuđman, dio njih je išao u smjeru da zapovjednici obrane Vukovara ne rade dobro, da su povezani sa KOS-om, znači kolokvijalno zvanim KOS-om, ne? I onda je on mislio da tamo postoje nekakve aktivnosti koje idu u smjeru da se sabotira obrana Vukovara. Mislim da ne treba imati ni najmanje dvojbe kad se analiziraju dokumenti, predsjednički transkripti. Vidi se da je zapravo predsjednik Tuđman htio osloboditi Vukovar, a ista stvar, nemam baš nikakve dvojbe da su recimo i primjerice oba Jastreba svom silom htjeli da se Vukovaru pomogne. Tako da je nažalost taj jedan splet okolnosti, cijeli taj Vukovar u okruženju, informacije koje su kolale međusobno, plus naravno vrlo žestoke informacijske operacije sa strane JNA, odnosno KOS-a, koje su ubacivale i kroz hrvatske medije i kroz ljude na terenu dodatno informacije da se želi prodati Vukovar, ne samo Vukovar, nego i cijela istočna Slavonija. I Posavina Bosanska. Da, ima raznih varijanti. Da, čak je bilo da se to jednom momentu treba zamijeniti za Hercegovinu i tako dalje. I to je naišlo na plodno tlo. Nažalost, dio tih mitova je ostao u javnom prostoru i do danas. I nažalost, iz raznih politikantskih razloga neki i dalje se toga drže. Ili ideoloških možda. Međutim, nema razloga. Mnogi smatraju njegovom pogreškom kad je u pitanju rat, politiku prema Bosni i Hercegovini. I tu se spominje, dakle, dogovor s Miloševićem, podjela BiH. Znamo one salvete koju je nacrtao, pa je Paddy Ashdown to objavio. Dakle, kako gledamo na taj period, na 93. nakon godine savezništva dolazi do rata Hrvata i Bošnjaka u BiH? Je li to bio pokušaj zapravo podjele? Ne samo po mišljenju mom ili većine, dakle velikog broja ljudi, ja mislim da je to
apsolutno najveća pogreška Franje Tuđmana, njegov odnos prema Bosni i Hercegovini, ali opet bi se vratio u nešto što ljudi možda zanemaruju, koji nisu pratili onog što Franjo Tuđman govori prije 90. godine. Dakle, Franjo Tuđman je u stvari i nastradao politički zbog svog odnosa i prema Banovini, Hrvatskoj, dakle prema tom povijesnom pogledu na teritoriji Bosne i Hercegovine. I ja mislim da se danas događa jedan paradoks, ne samo uvezano s njim, ja bih ga povezao s onim prema HOS-u koji imamo i sa Za dom spremni. Meni se čini da danas mnogi ljudi u stvari žele obraniti osnivače HOS-a od nečega od čega oni ne žele biti obranjeni. Dakle, danas se govori nisu oni bili ustaše, a oni tada se ponose što su ustaše. Ja mislim da Franju Tuđmana ne treba braniti od toga da li on, kakva je bila njegova politika prema Bosni i Hercegovini. Ja mislim da on bio u stvari ponosan na svoju politiku prema Bosni i Hercegovini, koja je po njegovom mišljenju bila ispravna, po mom mišljenju, po mišljenju stranih diplomata, po mišljenju hrvatskih intelektualaca poput Ive Banca ili nekih drugih, je bila potpuno pogrešna. Nije se radilo o jednoj salveti, čak i nije salveta, nego se radilo o jelovniku gdje je napisao. Međutim, mi danas imamo čitav niz svjedoka koji spominju, dakle čak i da kažemo da nije postala salveta, da nije ništa nacrtano, imamo niz svjedoka koji svjedoče, koji govore o tome da je Franjo Tuđman i nakon razgovora sa Miloševićem i na nekim drugim druženjima, recimo imate druženje sa novinarima za Božić 91. godine, pa spominje Branko Tuđman, spominje Bettina Craxija, dakle talijanskog državnika gdje isto se spominje salveta. Spominju se, dakle, čitav niz situacija, Dušan Bilandžić, dakle Hrvoje Šarinić, spominju da je sa Miloševićem pričao o Bosni. U osnovu, Peter Galbraith, ambasador, govori da je njemu Franjo Tuđman govorio da Bosnu i Hercegovinu treba po teritoriju Banovine ili podijeliti, da su muslimani po porijeklu Hrvati. I sad, dakle, mi možemo danas vjerovati svim ovim koji govore ili možemo reći nije on to jer nemamo nigdje tu salvetu. Međutim, ja mislim da je njegova politika prema Bosni i Hercegovini bila pogrešna. Gospodine Domoviću, vi tvrdite zapravo da nema dokaza da on s Miloševićem o tome razgovara. Evo ja sam se sada slagao ovom svemu sa kolegom Klasićom. Međutim, o ovom ne. Prvo bih se osvrnuo na tu salvetu famoznu. Dakle, ta salveta nije točno da ju je nacrtao Franjo Tuđman. Naime, ta salveta je nastala na obljetnici 50 godišnjice pobjede u Drugom svjetskom ratu, gdje je na skupu državnika bio i predsjednik Tuđman i on je igrom slučaja sjedio pokraj Pedija Ježdovna i oni su tamo razgovarali. Treba znati da je Pedi Ježdovn unaprijed imao, mislim, kao u ostalom i cijela britanska politika imala taj jedan pogled prema Hrvatima negativan. I do te mjere, recimo, Pedi Ježdovn je bio neupućen i imao negativan pogled, da je rekao da on zapravo ne želi sjediti kraj Franje Tuđmana zato što on nije bio na našoj strani. On, dakle, ne zna da se predsjednik Tuđman borio na strani, u partizanima, dakle, na antifašističkoj strani. Ali kad je reč o samoj podjeli BiH, evo, mislim, samo bih htio, molim, gospodin Klasić spominje neke druge izvore. Evo, samo bih htio reći salvetu, evo, kratko samo. Znači, salvetu je nacrtao, dakle, 93. je izašao atlas NATO-a, odnosno nekoliko verzija tog atlasa, gdje se nalazi projekcija podjela sfere utjecaja između istoka i zapada koja igrom slučaja prolazi kroz BiH. I predsjednik Tuđman je o toj sferi utjecaja iz tog NATO atlasa objašnjavao je to tom Pediju Ježdanu i on je njemu to nacrtao, tu crtu, ne. Međutim, Pedi Ježdan je taj koji je gore dopisao Bosna, nacrtao granicu Bosne i tako dalje i čekao sa tom salvetom do drugog dana Oluje. Drugog dana Oluje on je pustio u britanske novine na jednu konferenciju da je ta salveta, jer on se bojao da će uspjeti politika predsjednika Tuđmana, a oni su zagovarali kontra, i on je htio prekinuti Oluju. I on je izjavio u momentu kad Hrvatska pobjeđuje, ulazi u Knin i surađuje s armijom BiH da se dalje nastave operacije u Bosni i Hercegovini, on izlazi sa tom salvetom i tezom da je ta salveta dokaz podjele Bosne i Hercegovine. Dakle, u momentu kad HV i armija BiH zajedno slamaju srpske snage u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini. Tako da priča sa Saletom je zapravo jedan veliki apsurd, jedna od najvećih podvala, evo, u ovom slučaju. Ali čekajte, ali mislim, nije baš to tako. Dakle, to je, možemo reći, dakle, da li je Pedi Ježdovn ovako, ja sam pričao sa Pedi Ježdovnom i on, dakle, govori potpuno drugu priču. Međutim, ajmo staviti Pedija Ježdovna na stranu. Pardon, u Hagu je to priznao na svjedočenju. Da, pa mislim, ja sam i u Hagu s njim pričao o tome prije dvije godine. Ali hoću vam reći,
što je sa drugim svjedocima koji također spominju, dakle evo, spominju se, imate čitav niz novinara koji spominju da je pred njima vadio naliperom i crtao granice. Imamo dakle Dušana Bilandžića koji kaže da kad je dolazio nakon razgovora da je govorio o podjeli. Imamo dakle Hrvoja Šarinića, imamo ljude dakle koji su u tom trenutku svjedočili njegovim izravnim riječima. Kako to? Dakle, to je ono kad kažem da razinu tog nekakvih medijskih prepucavanja, politikantskih priča, onih priča, da se tako izrazim iz birtije, treba zapravo dignuti na znanstvenu razinu da bi se moglo kroz cjeloviti materijal sagledati o čemu se radi. Što se tiče Galbraitha, vidljivo je bilo na ovom suđenju šestorci u Hagu da on laže. I to je uhvaćeno u nekoliko situacija. One su vrlo dobro dokumentirane kroz predsjedničke transkripte. Mi sad, nažalost, nemamo vremena da ja detaljno o tome elaboriram. Ali poanta je da izjave koje daju ljudi koji su prvenstveno politički protivnici u nekom trenutku postali predsjednika Tuđmana, ne možemo bezrezervno prihvaćati kao nekakve dokaze, a da pri tom zanemarujemo doslovno tisuće i tisuće stranica transkripata, dokumenata i ne samo od predsjednika Tuđmana, nego i od bošnjačko-muslimanske strane, srpske strane i cijelog tog kompleta igrača iz međunarodne zajednice. Nastavit ćemo ovu raspravu nakon kratkog predaha za reklame. Poštovani gledatelji, ostanite s nama. 20. obljetnica Franje Tuđmana, govorimo o njegovoj političkoj ostavštini. U nastavku ćemo i o njegovoj ulozi u okončanju rata i u Hrvatskoj i u BiH, ali zapravo i o ulozi u drugim sferama društva 90-ih, od privatizacije, od demokratizacije, slobode medija, pa i kadroviranja. Stoga ostanite uz Pressing. Gledate Pressing posvećen 20. obljetnici smrti prvog hrvatskog predsjednika Franje Tuđmana i njegovoj političkoj ostavštini. Gosti su povjesničar Hrvoje Klasić i Roman Domović, istraživač i autor knjige U zasjedi dezinformacija. Stali smo negdje kod onog rata u BiH, podjele BiH. Dolazimo zapravo onda do akcija Bljesak Oluja, okončanja rata u Hrvatskoj, prije toga odbacivanja plana Z4. Što nam danas tu sve govori? Je li Tuđman iskren bio u onom pozivu Srbima da ostanu ili postoji njegova odgovornost za odlazak tih 150 do 200 tisuća Srba? Nikad nije ni točan broj utvrđen. Gledajte, ja mislim da trebamo prvo da li je bio iskren i svako oko plana Z4. Dakle, plan Z4, znamo što je nudio. Nudio je nešto na što vjerojatno dio srpskog stanovništva koji se pobunio protiv legalnih vlasti, da im je netko par dana nakon Oluje rekao prihvatili bi puno manje od toga. Ali nisu prihvatili u tom trenutku iz razno raznih razloga. A mislim da i ponuda nije bila baš do kraja iskrena i nisam siguran baš da bi i hrvatske vlasti voljeli da je to netko u tom trenutku prihvatio. Što se tiče odlaska srpskog stanovništva, gledajte, ja o tome često govorim, mislim da tu stvarno moramo gledati stvari kompleksno. Istina je da najveći dio srpskog stanovništva odlazi organizirano i da je plan evakuacije bio napravljen i unaprijed. Meni su u Beogradu rekli mnogi da su već i djeca bila upisana u školu, dakle iz Knina u Beograd u jesen te godine itd. itd. Ali ako mene pitate, a to je moj sada, dakle ja teško mogu sad ući u nečiju glavu, a nemamo baš sve. Mi imamo ove transkripte s Brijuna koji se mogu različito interpretirati. Dakle, netko će iz njih iščitati. Kad on kaže da nestane Srba, pitanje misli li na narod ili na vojsku? Mislim, gledajte, šta god da misli reći da nestane ili kako god, dakle to se može interpretirati na svakav način. Ja osobno mislim, a mislim da to nije bio samo stav Franje Tuđmana, nego da je bio stav u tom trenutku i velikog dijela i brojnih Hrvata u tom trenutku, da i nije baš bilo žao što su Srbi napustili svoje ognjište, što su napustili Hrvatsku, da se baš nije, osim deklarativno, da se nije baš potrudilo previše da ti ljudi ostanu, da im se zagarantira sigurnost. I sad, ako odete u Srbiju i pričate s tim ljudima, oni će reći, pa a kako da ostanemo, pa jeste vidjeli što se dogodilo onima koji su ostali i što se dogodilo njihovim kućama. Tako da, mislim da ćemo tu još morati dobiti više materijala, ne ovako, dakle, ono fragmentarno izvlačiti određene izjave koje se onda mogu stvarno interpretirati na različite načine. To je Domović Oluja, evo i dan danas, dakle, dijeli Hrvata i Srbe. Hrvati je slave kao veliku vojnu pobjedu, oslobađanje zemlje. U Srbiji se održavaju komemoracije i naziva to pogromom Srba. Čak se spominje i najveći genocid nakon Drugog svjetskog rata. Pa šta?
Pa dobro, sad ono, poražena strana naravno da će na taj način reagirati, da ćemo mi reagirati posve kontra. No bitno je reći isto kao što je bila situacija sa tim famoznim podjelom BiH u Karađorđevu kao nekakvim, ono, rekao bih, majkom svih teorija urota vezanih uz Domovinski rat. Tako su se bili, ono, mislim, kad pogledate te priče o podjeli BiH, već na elementarnoj razini se kosi s bilo kakvom logikom i zdravom razumom takve priče. Ista stvar je bila vezana i uz Bljesak i Oluju. Primjerice, imali smo, nakon što je poduzet Bljesak, vrlo istaknuti pripadnici političkog društva u Hrvatskoj, koji su kasnije postali čak i predsjednici, pa zatim istaknuti civilni aktivisti i tako dalje, tvrdili su da je Bljesak dogovoren. I da Bljesak kao takav, kao operacija, ide više u korist Miloševiću i Srbiji nego Hrvatima i Hrvatskoj. Ista stvar se potegnula i nakon Oluje. Znači, jedno desetak godina su se nevjerojatne, u svijetu nezabilježene dezinformacije kolale po medijima, među političarima, u javnosti i tako dalje, koje su stvorile nekakav, recimo, dvije strane već i u samoj Hrvatskoj, a kamoli nevezano za ovo što su Srbi izbjegli, naravno kao posljedica poziva njihovih vođa da se isele još prije nego što je počela Oluja. I ono što je najtragičnije u cijeloj priči, naravno da svaki rat prati i takozvane ili informacijske operacije ili operacije utjecaja, to se događalo i po pitanju Oluje. Ogromna količina dokumenata je izašla zahvaljujući ovim raznim suđenjima u Hagu, tako da stvarno postoje ono deseci tisuća stranica raznih dokumenata gdje je moguće vrlo precizno rekonstruirati neke stvari. Neke stvari nisu izašle, prvenstveno zbog razloga što su to bile uključene i razne strane države, pa se radi njih to drži kao državna tajna. Ali poanta je da je tragična činjenica da su neki pripadnici unutar hrvatskog naroda, recimo to tako, pojedinci i grupacije imali komplementarne stavove po osudi operacije Oluja i pokušajima da se ona prikaže kao udruženi zločinački pothvat. Praktički su bili komplementarni ili su čak neki su i surađivali sa službama sigurnosti JNA koje su plasirale dezinformacije ne bili podijelili Hrvate. Što mislite, naravno ulazim u sferu nagađanja, ali o izjavama poput onih da je ostao živ Tuđman bio osuđen u Hagu? Pa ne možemo znati zato što su neki dužnosnici tvrdili da bi, neki su tvrdili da ne bi. Tako da je sad teško odrediti je li on stvarno bi ili ne bi. Neki su rekli da bi, neki da ne bi. Ba gledajte, ja cijelo vrijeme dok govorim o Franji Tuđmanu imam na negdje u primisli Josipa Broza Tita i odnos prema Titu. Tamo ono 45. godine u svibnju oni koji govore da Tito nije znao i da nije odgovoran za ono što se događalo kod Bleiburga kažu, ali Tito je slao stalno upozorenja, nemojte tako postupati, prigovaraju mi, poštujte pravila ratovanja i tako dalje i tako dalje. Međutim, ako je to i slao, nakon što se dogodila ubojstva, koga je kaznio zbog toga? I onda dolazimo do zapovjedne odgovornosti. I sad kad to preslikate, dakle, svima onima koji to Titu govore, to je tako i tako mora biti, on je odgovoran jer je na zapovjednu odgovornost, jedno je govorio, drugo je mislio. Kad govorimo o Tuđmanu nakon Oluje, onda jedanput se gubi taj kriterij. Dakle, to što je on rekao ne idite nikuda, bit će vam tu ok, dakle, to treba uzeti zdravo za gotovo, jer on je to stvarno mislio. I s druge strane, ako je to već i mislio, ništa se neće dogoditi. Šta je onda dakle sa zločinima koji su počinjeni, bez ono, nema spora da su počinjeni to prema civilima uglavnom, prema starim ljudima i tisuće kuća su izgorile. Dakle, što je poduzela Hrvatska država, što je poduzeo predsjednik, da se nakon tog čina koji je za mene sramotan, jer je bacio veliku ljagu na Domovinski rat, šta je napravljeno da se sankcionira? I tu dolazimo do te zapovjedne odgovornosti. Ja nisam stručnjak za pravo i ne mogu govoriti o toj zapovjednoj odgovornosti niti o udruženim zločinačkim poduhvatima, jer to u stvari je, oko toga je najviše sporova bilo i u Hagu i među pravnicima. Ali ja mislim da ne možemo tu sad potpuno zaobići odgovornost Franje Tuđmana za nesankcioniranje i za odnos društva između ostalog prema onome što se događalo. Kad se bude iščitavalo, da se vratimo na BiH, presuda ovoj šestorci i za udruženi zločinački pothvat, Haška presuda. Tu se na neki način dakle dovodi u vezu i političko vodstvo Hrvatske. To niko ne spori. Dakle, ali zanimljivo, imamo situaciju dakle da slična presuda ne postoji za vodstvo Srbije. Da. Za agresiju na BiH. Mislim, gledajte, kako će povijest to čitati? Da, mi možemo, mislim, povijest neće čitati, povijest ne
sudi na temelju optužnica. Jer da tuži na temelju optužnice, presuda, onda Adolfu Hitleru nikad ne bi govorili, niti bi ga smatrali krivim i odgovornim, niti o Staljinu, niti o bilo kom drugom. Međutim, gledajte, 94. godine u veljači se sastaje Vijeće sigurnosti Ujedinjenih naroda koje prijeti Hrvatskoj sankcijama zbog toga što narušava integritet Bosne i Hercegovine. Zato što je vojska na teritoriju Bosne i Hercegovine. Dakle, o tome se govori na sjednici Vijeća sigurnosti. Nije to jedino. Dakle, pa mnogi su to, dakle, nema tu danas spora da je Zagreb sigurno utjecao na ono što se događa u Hercegovini, na području, dakle, Bosne i Hercegovine sa Hrvatima. Što je bio cilj? Dakle, da li mi možemo sad opet ulaziti u interpretacije, da li je spašavanje, dakle, da li će vam ljudi koji su tamo reći, to je ipak naš spašavanje našeg korpusa u odnosu na većinu kojom smo okruženi i tako dalje i tako dalje. Međutim, nema spora da smo dobivali zbog toga packe sa svih strana i da smo bili pred sankcijama baš zbog takve politike. Bila je Republika Herceg Bosna proglašena, na kraju sam Tuđman od nje odustao, Vašingtonski sporazum se utapa u Federaciju BiH. Da, evo ja bi se samo nadovezao na kolegu Klasića pa se dođemo na taj način do Vašingtonskog sporazuma. Ovo je točno što je rekao kolega Klasić, da je Vijeće sigurnosti dalo jednu žestoku opomenu Hrvatskoj zato što se vojska, odnosno zato što se HV nalazi u Bosni i Hercegovini. Međutim, kada bi ostavili to na tome, to bi ostavili stvar na površini i pustili bi Haškom, odnosno tužiteljstvu Haškog suda da bude po njihovom. Međutim, ako gledamo sa znanstvene strane, trebamo analizirati o čemu se radi. Ja ću brže govoriti samo da zbog vremena. Trebamo pogledati kako je to izvješće. To izvješće je zapravo preuzeto izvješće, to je bilo u veljači 94. preuzeto izvješće od predsjednika Vijeća sigurnosti Butrosa Galija koji nije bio na terenu. I on je preuzimao podatke od onih djelatnika njihovih koji su bili na terenu. Pa tako u tim izvješćima na terenu vidimo da neki od njih govore da je tamo 5000 vojnika HV-a u BiH, ali da se ne može utvrditi što oni tamo rade, dok je drugi pripadnik koji je slao njima izvješća rekao da postoje tamo postrojbe HV-a, međutim one su okrenute prema srpskim položajima zato da bi rasteretile HVO koji će se onda boriti sa protiv muslimana. Dobro, bilo je hrvatsko-bošnički rat, to je nesporno. Ne, ali pazite, ovo je poanta vezano za to. To izvješće je predsjednik Tuđman odbacio njima. I to je ono što je bilo Galbert lagao na suđenju. Dakle, predsjednik Tuđman je odbacio to izvješće Vijeća sigurnosti zato što se ispostavilo, em smo mi imali dokumente, em postoje ekspertiza iz Haga, gdje je bilo vidljivo da je otprilike 1800 pripadnika HV-a tamo, mahom logistike i nekih zapovjednog kadra. I predsjednik Tuđman je to odbacio. I nakon toga je Gal... To znači odbacio? Da to znači nisu bili tamo? Ne, on je rekao da to nije da taj... Da Hrvatska vojska nije bilo... Ne, nego da nije bilo 5000 ljudi, da to nije bilo tamo zato što je bilo nekakvih ofenzivnih akcija prema armiji BiH i da on ne prihvaća takvo izvješće. Tad je malo nastala panika ovdje u Hrvatskoj da će Amerikanci stisnuti Hrvate. Međutim, kad su vidjeli što se nalazi u pozadini tog izvješća, oni su to stavili i onda su došli predsjedniku Tuđmanu sa prijedlogom da se 51% teritorija Bosne i Hercegovine da Uniji Hrvata i muslimanima, a Srbima da se ostavi mogućnost da unutar nekoliko godina referendumom se odcijepe od BiH. Tada je predsjednik Tuđman rekao da to ne može jer da on hoće Uniju u tri republike u tom slučaju. Oni su to proglašavali republikama. Tada su Amerikanci rekli ne može zato što su u tom slučaju muslimani Bošnjaci boje da ćete se i vi Hrvati u jednom momentu odcijepiti. Predsjednik Tuđman je rekao to ne dolazi u obzir, ali možemo pregovarati dalje. I onda je to bilo pregovori sa Charlesom Redmanom, predstavnikom američkim. I nakon toga je Redman rekao predsjedniku Tuđmanu ok, pristajemo na to da ta Unija Hrvata i Bošnjaka, da se na prijedlog predsjednika Tuđmana teritorijalno razgraniči i da u jednom momentu nastane konfederacija tog bošnjačko-hrvatskog dijela s Hrvatskom. Da, i nakon koja nikad toga, nije zaživjela. Da, zapravo, ali da. Je nakon toga se to proslijedilo prema Vašingtonskim sporazumima i to je onda cjelovit prikaz i tog izvješća Vijeća sigurnosti. Da, ali to ne znači da naši ljudi, što mogu osobno potvrditi, da nisu dakle skidali oznake sa uniformi i odlazili na bojišta u Bosni. Napravit ćemo još jedan predah, a onda ćemo o Tuđmanovoj ulozi u samom hrvatskom društvu. Dakle, mislim da smo zaokružili priču o Domovinskom ratu i stvaranju neovisne Hrvatske. Poštovani gledatelji, kratak predah, vraćamo se u Pressing. Gledajte.
gledate Pressing posvećen 20. obljetnici smrti prvog hrvatskog predsjednika Franje Tuđmana. Povjesničar Hrvoje Klasić i Roman Domović, autor knjige U zasjedi dezinformacija, su moji gosti. Dakle, završni dio emisije Tuđman 90-ih. Kakva je bila Tuđmanova Hrvatska? Proglašava ga se zapravo odgovornim za suzbijanje demokracije, proglašava ga se odgovornim za pljačku, pretvorbi i privatizaciji u jeku rata. Ja mislim da je Franjo Tuđman najbolji primjer, pokazatelj da biti antikomunist ne znači biti demokrat. I ja mislim da velik dio i hrvatskog stanovništva i dan danas se ponaša vrlo slično. I čini mi se da oni najžešći, često najglasniji antikomunisti, ali ne samo u Hrvatskoj, nego pogledajte Mađarskoj i Poljskoj, u stvari se pokažu također nedemokratskima i ispada da jednostranački sustav im smeta samo kada je komunistički, ali ne kada ga i oni pokušavaju provesti. Franjo Tuđman po svom ponašanju, meni se čini da je Franjo Tuđman imao viziju Hrvatske, samostalne Hrvatske, ali da je tu stalo njegovo promišljanje kako ta Hrvatska iznutra treba izgledati, a posebno da li ona treba biti uređena demokratski, liberalno, u nekakvim, ne znam, modernim modelima. Što se tiče njegovog odnosa prema privatizaciji, pretvorbi, dakle, kolega se bavio time da li je 200 obitelji ovo ili ono. Međutim, mi nema danas spora da su brojne obitelji, bilo njih 200, 300, 50 ili koliko god, da su brojne obitelji, odnosno brojni pojedinci, da budem točniji, ispravniji, zahvaljujući odnosu sa HDZ-om ili blisko HDZ-om, preko noći od outsidera postajali bogataši. Ne samo Kutle, ne samo ne znam, Rajić, ne samo Ljubo Česić Rojs, Canjuga Pašalić, nego i članovi obitelji Franje Tuđmana. Dakle, mislim na njegovu kćer koja je radila u Leksikografskom zavodu, onda jedan put i ona i njezin brat Stjepan dobivaju firme koje posluju sa državom, sa MORH-om, nabavljaju voće za SC, imaju dobivaju prostore, unuk Tuđman dobiva banku i tako dalje, tako dalje. Nikome ne može uvjeriti, ja mislim da ni većinu građana ne može uvjeriti da je to bilo slučajno. Da su ti ljudi postali biznismeni uspješni upravo u trenutku kada je otac ili djed predsjednik države, a da čim je on prestao, odnosno kada je umro, da od tog trenutka počinje da tako kažem. Domoviću, vi u svojoj knjizi dokazujete da Tuđman to nikad nije izjavio, ovo 100, 200 ili 500 obitelji, ali s druge strane imamo pretvorbu i privatizaciju u jeku rata. Je li to njegova pogreška? Pa to je dio koji je, mislim, najmanje istražen. Tako da evo, ja pozivam ljude koji se bave prvenstveno ekonomijom, onda i drugim znanostima da istraže taj dio pretvorbe i privatizacije, jer dosta toga nije opisano nekakvom suvislom znanstvenom metodologijom. Je li trebalo ili nije trebalo ići u privatizaciju? Ja nisam ekonomist, tako da sad ne bih htio donositi nekakve zaključke tog tipa, jer jedni kažu da je trebalo zato što je nasljeđe planske privrede bilo takvo da nije moglo opstati, pogotovo u ratnim uvjetima, da je trebalo podhitno raditi privatizaciju. Dobro, postojala je kuponska privatizacija u Češkoj. A to su modeli. Ja znam da je bila varijanta da su bili dovedeni konzultanti iz inozemstva koji bi pomogli u privatizaciji, da je otprilike 15% poduzeća nadzirala država velikih, a da je ostalo bila sve mala i srednja poduzeća. Ono gdje je sasvim sigurno bila odgovornost države po tom pitanju, to su zakoni. Jer zakoni su omogućavali da određeni ljudi dođu do primjerice nekih poduzeća i nekretnina, tu se prvenstveno radilo o nekretninama, a drugi ne. Tako da je pitanje odgovornosti države, dakle, glede tih zakona. Ne? Uh-huh. Inače, većina ovih velikih firmi koje su bile privatizirane, one su bile privatizirane nakon ere predsjednika Tuđmana, tako da bi trebalo to pa sagledati, recimo, u jednoj cjelini. Ima onaj transkript sa Šarinićem gdje Tuđman i Šarinić pričaju, gdje Šarinić kaže, ali dopustili ste, dakle, ono, jedan gangsterski sustav mu kaže. Dakle, to nije sustav. I kaže, između ostalog, dakle, dopustili ste da Pašalić preko Kutle da su tvorili carstvo. I onda Tuđman u jednom trenutku kaže, dakle, Kutlino carstvo je stvorio HDZ, pomogao je stvaranju HDZ, ali je Kutle pomogao stvaranju HDZ-a. I dakle, tu nema spora. Anton Vujić piše da mnogi smatraju da je Tuđman bio dobar u državnim pitanjima, ali loš u društvenim. Može li to biti neki zaključak? Pa ja mislim da je to njegov, u stvari, ta vizija. Dakle, on cijelo vrijeme i dok je bio u zabrani javnog rada, dakle, od 70. i 80. godina, on promišlja tu Hrvatsku, ali na jedan pomalo onako romantičarsko 19. stoljetni način. On, dakle, njemu je, čini mi se, nacija, što danas će mnogi reći,
da je u pravu, ja ne slažem se s tim, da je nacija važnija od demokracije, da je nacionalna država važnija od demokratske države. Meni se čini odbio da je 4 oporbena gradonačelnika u Zagrebu, 95. ako se ne varam. 95. do 97. godine, da. Dakle, tu su se reždali i nije, dakle, nije to jedino. Dakle, kao što se miješao i mnoge druge stvari. Tako da, recimo Dinamo. Pa da, ali odnos prema novinarima, medijima, sve da. Skupa. Dakle, i pričemu ja nisam siguran koliko je on u svemu baš bio najaktivniji, a koliko su mnogi radili kako bi u stvari stvorili taj sustav koji, eto. Da, pa to je, jer poanta je da se predsjednik, barem što se tiče ekonomskih pitanja, poznato da on se nije razumio ekonomiju, da on zapravo kažu to pretušta. Kažu da imamo problematične kadrovske odluke. Pa, ako su, ali pitanje je kakve kadrove on imao na raspolaganju. Evo, povjesničar Davor Marijan mu najviše zamjera kao njegov najveći grijeh što nije napravio lustraciju, što nije pomirbu mu zapravo zamjera. Ali to ja sam 100 puta govorio, ja ne razumijem uopće kako koga lustrirati. Gledajte, ja sam 91. godine bio u ratu. Sa mnom su bili dečki koji su bili nekoliko godina stariji od mene, koji su bili inspektori SUP-a. Inspektori SUP-a 87. 8. 9. godine. Šta su radili? Pa sigurno nisu pisali hrvatske pjesme. I odjedanput dođu, prijave se i budu na bojištu i ranjeni su. I sad, dakle, kad izađu ranjeni, oporave se i sad ćete im reći, sad vi ste bili u SUP-u, ne možete. Dakle, ili šta je, dakle, kada kreće lustracija? Od kojeg trenutka? Dakle, da li je netko, gledamo mu samo disidentstvo? Dobro, znamo da su čak i bivši šefovi UDBA poput Manolića bili njegovi najbliži suradnici. Dakle, evo, to možemo reći da mu desnica to danas zamjera. Da, ali ilustracija u Češkoj, Slovačkoj, Mađarskoj jedno, u ratu je drugo. Dakle, mi smo imali rat. Dakle, šta ćete sa generalima koji su bili u JNA? Šta ćete sa Domazetom Lošom? Šta ćete sa Špegeljom, sa Tusom, koji su, ili mnogim nižim časnicima koji su se stavili na raspolaganje? Dakle, on je procijenio da su mu svi potrebni u ratu. Aj, apsolutno jesu trebali. Njegov odnos prema partizanima, ustašama, evo, mnogi ističu da je on zaslužan što uopće imamo dan antifašističke borbe. S druge strane, baš u tih 90-ih je srušeno preko 2000 antifašističkih spomenika. Meni je žao i mislim da je to njegova velika pogreška, njegova, neću reći nedosljednost, ali čini mi se da u ovom trenutku, ovo što je rekao kolega, on je znao s kim ima sve posla i morao je igrati i ovako i onako, da tako kažemo. On je nosilac partizanske spomenice. On je napredovao u karijeri u trenucima kada je bilo najgore. Dakle, kada komunistički sustav se obračunava sa crkvom, kada nastaje Goli otok, kada je Blajberg, dakle, on tu nije se iščlanio. Dakle, Franjo Tuđman nikad nije izašao iz komunističke partije, nego je izbačen. On iz JNA izlazi puno kasnije. E sad, 90. godina, naravno, dakle, on se, evo recimo, u Telegramu sućuti Vladi Janiću Capi, koji je osnovao prvi partizanski odred, on je bio njegov nasljednik u Beogradu, dakle u generalštabu. I naravno, dakle, on je proglasio dan osnivanja prvog partizanskog odreda kao dan antifašističke borbe. I to je meni sve u redu. Međutim, ipak je dopustio, odnosno nije reagirao, a znao je i za rušenje spomenika, i za promjene ulica. Nisu, dakle, trebale sve ulice biti zamijenjene, možda neke jesu. Spomenik nijedan nije trebao biti dignut u zrak. A posebno, dakle, na mala vrata ovaj revizionizam u odnosu na nezavisnu državu Hrvatsku. Jer kritizirati komunizam i kritizirati zločine nije smjelo otići u relativizaciju i revizionizam ustaških zločina, revizionizam Jasenovca, NDH i tako dalje. Gospodine Domoviću, što je danas ostalo od politike Franje Tuđmana, njegove vizije države i društva? Mnogo se spominjala detuđmanizacija. Neki danas zagovaraju retuđmanizaciju. Da, pa stvar je u tome da je proces detuđmanizacije, to je danas propali projekt kojim se htjelo obezvrijediti dosege koji su postignuti sa politikom Franje Tuđmana. Znači, prvenstveno išlo se na to da se čak do te mjere da se izjednačava agresor i žrtva, da se zapravo, dajmo reći, da Hrvatska kao posrne i tako dalje, da više nije... Da nije jaka, da nije ravnopravna, da ne glumi ravnopravan subjekt, da se vrati na prostor regije ili tog Zapadnog Balkana. Znamo da je predsjednik Tuđman zagovarao Hrvatsku u Srednjoj Europi. Taj projekt je propao, on se upravo zato što se temeljio na tim dezinformacijama, da lažnim konstrukcijama koje su se konstantno 20 godina i više dakle, učitavale u javni prostor. To je praktički do sad nezabilježeno. Neki sad zbog toga, pogotovo zato što je u međuvremenu izašla tolika količina dokumenata, moguće je bilo znanstvenom metodologijom rekonstruirati što se zapravo dogodilo i pokazati da je
sve to zapravo da su bile razne lažne konstrukcije. Tako da sada neki zapravo pozivaju na vraćanje tog nekakvog ponosa države koji je zagovarao predsjednik Tuđman. Što se tiče njegove ostavštine, njegova ostavština je dakle suverena država koja je pobjednik u ratu. A to je ono što je on ostavio. I ja bi se čak možda složio sa ovim što su neki iz redova SDP-a koji su isto progledali u zadnje vrijeme rekli da ako je bilo nečeg lošeg u njegovoj politici, onda da to treba ispraviti. Ono što je bilo dobro da to treba, ajmo reći, uzdizati. I zapravo je na svima onima poslije, ako je bilo grešaka, trebali su to ispraviti. Mislim, 20 godina je praktički prošlo. Kako vi ocjenjujete njegovu ostavštinu? Što je danas ostalo od njegove vizije? Ja mislim da nema riječi o detuđmanizaciji. Mislim prije svega o HDZ-u. Mislim da je HDZ i HDZ-ovi birači i članovi su itekako na Tuđmanovom tragu. I mislim da je njihov odnos prema demokraciji je vrlo sličan Tuđmanovom. Mislim da je nacionalno još uvijek važnije od demokratskog, da funkcioniranje pravne države, poštivanje različitih mišljenja, ne nazivanje onih koji kritiziraju izdajnicima, ne prijetiti onima koji misle drugačije od vas, ne doživljavati ih kao neprijatelje. Ja mislim da to još nije postignuto u velikom broju, dakle neću reći kod svih. Možemo govoriti možda o najnovijem vodstvu HDZ-a, dakle da li je Andrej Plenković na tragu Tuđmanove karizme, ali mislim da to nema ni potreba, ali mislim da što se tiče većine članova, birača HDZ-a, da oni dijele stavove Franje Tuđmana iz 90-ih. Što biste danas rekli, evo, u zadnjoj svoj minuti emisije, kad se mnogi natječu za jednog od nasljednika Franje Tuđmana i pozivaju se na njega, tko je najbliži njegove politici? Ma potpuno nepotrebno. Dakle, Franjo Tuđman je živio u vremenu kada se raspadala jedna velika, svjetski važna država, čvrsta rukaška država, i kada je počeo rat. Mislim, mi danas živimo u potpuno drugačijem svijetu, imamo potpuno drugačiji i sustav vlasti, tako da danas zagovarati i poziva se na Franju Tuđmana je potpuno vraćanje u nešto što nema smisla. Vidite li vi nasljednika među ovim kandidatima? Pa ne vidim, zato što je ono bilo takvo vrijeme, takav čovjek se rađa jednom koji je u mogućnosti u takvim okolnostima stvoriti nešto tako kao što je stvorio. Samo bih htio reći ovo, dakle, da ta retuđmanizacija koju sad neki zagovaraju, zapravo se radi o tog nekakvom povratku suverenizma koji Hrvatska ima, o povratku vrijednosti koje je donio Domovinski rat. To je ono što se pokušalo poništiti detuđmanizacijom i logično je da ako se neko pokušava takve stvari koje svaka država koja drži do sebe zapravo ponosno ističe, to se pokušalo poništiti. Sada se ti detalji, nakon što su se pokazale sve te operacije, to je zapravo ta retuđmanizacija, da se vrati suverenost, dignitet Domovinskom ratu i to je to. A neki novi Tuđman nam sad ne treba jer i drugo je vrijeme. Hvala. Jedan nam je bio dosta. Hvala vam najljepša na ovoj raspravi. Hrvoje Klasić i Roman Domović gostovali su u presingu posvećenoj 20. obljetnici smrti prvog hrvatskog predsjednika Franje Tuđmana. Poštovani gledatelji, hvala što ste bili s nama. Ostanite uz program N1. Doviđenja.